Nastali ste ni iz čega. Sa jednog imaginarnog spava, splava za spašavanje, na kojem se cijela Hrvatska, svi njezini ljudi i oni malobrojni vojnici, taj mali broj pravih ljudi, našao od 90. do 91. godine. Kao ni jedna druga država u modernoj Europi. Bez ičije pomoći, uz sumnje, nedoumice, restrikcije i stalne prijetnje sankcijama. Taj put je bio težak, kompliciran i danas mnogima koji nisu u to doba živjeli, neshvatljiv. Govore slavenskim jezicima, koji imaju ipak nešto zajedničko. Jedina nacija koja je vezana uz more od svog nastanka, narod, pa onda nacija, je hrvatska nacija. Nijedna druga nije nastala kraj mora, uz more, i bila organski pupčano vezana uz more kao Hrvatska. Nijedan drugi slavenski narod. Mnogi su kasnije izlazili na more, živjeli na moru, plovili po moru, ali niko kao Hrvati ni blizu. Ovih više od 1000 km obale, i to ne bilo gdje, skoro u srcu Europe, je opet jedinstvenost nas, prostora koji smo obranili, koji smo naselili i koji smo, može se tako reći, koji nam je i Bog dao. A nije bilo tako zapisano, nije tako trebalo biti uvijek. Bile su pretenzije, ambicije, međutim to je obranjeno i Hrvatskoj, kao što često govorimo, branio mali broj pravih ljudi. Hrvatska mornarica ne može bez materijalne potpore, ne može bez brodova. O tome je malo emocionalno govorio zapovjednik Hrvatske ratne mornarice, a ja mogu samo reći da ovo nije prigoda da bilo koga prozivam, ali da neke stvari konstatiram. Obalni brodovi su ugovoreni 2014. odnosno do početka 2015. godine i po svemu su trebali biti završeni do 2019. godine. Po svim mjerljivim i racionalnim kriterijima. Prije svega cijeni koja je ugovorena, koja je bila relativno niska, dakle povoljna za državu, a u času ugovaranja povoljna i za izvršitelja, odnosno brodograditelja. Zašto to nije tako izašlo? Danas nije vrijeme, prigoda, niti je prikladno da se o tome govori. Ali to smo trebali imati. Treba nam 10 brodova. Valjda će biti bolje. Valjda ćemo se uspjeti snaći, ali dok god se uzdamo u snalaženje, to nije dobro, to vrijeme je prošlo. Snalazili ste se prije 30 godina. Ono što očekujem je red, poredak, pravila, sve ono što nas je uvijek činilo dijelom zapadnog svijeta, na čemu sam uvijek kao na formi i sadržaju inzistirao sve ove godine koliko sam u politici, najmanje u zadnjih pola godina od kad je Rusija napala Ukrajinu, ali puno prije i puno više od ostalih ranije. A zapad za mene ne znači nikakav zajednički fanatizam, nego znači organizacija, red, neka temeljna pravila organizacije društva, političkog sustava, sloboda, poštena plaća za pošten rad, izvršavanje ugovora, plaćanje onog što je izvršeno, kako je ugovoreno i kad je ugovoreno. To nije politička težnja niti odluka, ali zato nam se priječi da budemo prisutni, pa makar i na stožernoj razini, u misiji u Bosni i Hercegovini. To će se promijeniti. I tome se nitko u NATO-u neće suprotstaviti i bolje da se ne suprotstavlja. Jer naše namjere nisu nikad bile gramzive, predatorske, nego obrambene, humane, i one kojima su vaši prethodnici spasili glavu i omogućili državu, ne pokazuju danas ni minimum kurtoazne zahvalnosti, a kamoli nešto više. S tim živimo i živjet ćemo. Ni frustrirani, ni očajni, ni nesretni, ali svjesni da se za svoja prava, pravice i pravdu, ovisno u kojem dijelu Hrvatske živite, to se drukčije naziva, ali znači isto, moramo boriti sami. Sa tog zajedničkog splava meduze, odnosno splava za spašavanje, s kojeg je cijela Hrvatska u divljem i grubom moru, u onoj perfektnoj oluji koja je prijetila da nas potopi i da nas više nikad ništa na obalu ne izbaci, o tome se Hrvatska uspjela oduprijeti, a današnje ugroze i prijetnje su puno manje. Nitko nam ništa nije poklonio, nismo ništa dobili, kako se reče o Dalmaciji, mukte. Ništa. Sve je plaćeno i to sa debelom kamatom, vrlo često i kamatarskom i lihvarskom. Je li to razlog za ogorčenost? Ne. To je razlog za samosvijest, za svijest o tome gdje pripadamo, koji nam je put i da smo dio tog kolektivnog zapada koji, budimo realni, međusobno dijeli
Puno toga, ali i velike razlike. Nismo svi isti. Europska unija je sastavljena od raznih identiteta, raznih nacija koje nisu od jučer, koje nisu iz vremena potpisivanja Rimskog sporazuma, nego sežu stoljećima, pa i više od toga unazad. A tako je ova naša mala hrvatska nacija, koja je uspjela dobaciti do jedva 5 milijuna pripadnika ovdje u Europi, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini i okolnim državama, koja je nastala tu, kraj mora, u Kaštelima, na pragu velike civilizacije, koju su došli gledati i koju su se divili, a svoju su osnovali u Kaštelima, oko nekoliko crkava, i tu je priča počela. Do danas ona nije ugušena i ona danas pamti i živi jačim žarem i jačom snagom nego ikada. Hrvatskog naroda, odnosno svih onih koji žive u Hrvatskoj, hrvatskih građana, oni koji se trenutno nalaze u Hrvatskoj po bilo kojoj pravnoj, ljudskoj ili duhovnoj osnovi, hrvatskih granica i hrvatske demokratske izabrane vlasti na demokratskim izborima. To nas čini zapadom. Zapad jesmo, pod zastavama zapada smo se borili stoljećima, naši preci, naši pradjedovi, ali isto tako i pod zastavom hrvatskog identiteta koji je jedan, nedjeljiv i koji je poseban, koji je naš, koji samo mi u potpunosti razumijemo i do kojega nikome osim nas, iskreno govoreći, stalo nije. Ne budemo ga branili mi, unapređivali mi, njegovali mi, svoju djecu o njemu učili, kritički preispitivali mi, nećemo više biti mi. Dragi prijatelji, još jednom sretan vam dan našeg ponosa, hrvatske mornarice i čuvajmo naše more, to zlato koje nam je Bog dao. Živjeli domovini vjerni!